U moru tema koju jedan magazin može obraditi, danas smo se odlučili na jednu pomalo kontroverznu i tajnovitu. Opsjednutost nije pojam koji bi bio stran niti psihijatriji, niti ljudima koji su religiozni. Kakva je suradnja između svećenika i psihijatara u onome što se obično naziva egzorcizmom, više u prilogu Dražena Miočića. Da odmah na početku razjasnimo, ne govorimo o šarlatanstvu, prizivanju duhova, čaranju i urocima, već o slučajevima kad se stvarno može razlikovati dobro od zla. O slučajevima kad i medicinska znanost kaže ovom čovjeku nema pomoći. Nekada su psihijatrija i medicina s jedne strane i religija isključivali jedne druge, ali danas oni sve više surađuju, pa i na ovom području, dakle, egzorcizma. Mi u psihijatriji imamo jako mnogo naših pacijenata koji traže pomoć svećenika. Neki od njih idu i na egzorcizam, ali isto tako mnogi svećenici nama upućuju takve osobe koji su bili kod njih na egzorcizmu ili su pak procijenili, dakle, da se tu ipak jasno radi o bolesti, pa onda ih šalju nama. Psihijatre, psihologiji ne postoji termin, spomeni ime Isusovo, Majke Božje svetaca, pa će osoba reagirati. To psihijatrija ne poznaje, a kod opsjednuća je to vrlo često prisutno. Jer česti su slučajevi skizofrenije ili pak epilepsije za koje sam pacijent misli da je opsjednutost. Postoje neki ljudi koji imaju izražen osjećaj da to više nisu oni, kada dolazi do pucanja njihovog identiteta, kada razviju jedan osjećaj da je u njima neka strana sila, da na njih djeluju neke energije, a neki čak imaju jedan jasno izražen osjećaj da je u njima zloduh. U takvim situacijama uvijek diferencijalno dijagnostički moramo voditi računa da se možda radi i o šizofreniji, jer šizofrenija je jedan tipični poremećaj u kojem pacijent ima osjećaj nevlastitosti svojih funkcija, da mu neko nameće misli. A kad problem stvarno postane nerješiv, na scenu stupa egzorcist. Daleko od očiju javnosti i nimalo ugodan čin, baš kao u filmovima. Ukoliko niste skloni vjerovati u filmske prikaze obrada egzorcizma, eto iznenađenja. Mnogi će službeni egzorcisti reći kako oni uglavnom vjerno dočaravaju ono što se događa na obredima. Uostalom, većina filmova i jest snimljena prema istinitim događajima. Ja se slažem s time što se, možda malo filmovi, malo koji pretjeruju neke stvari, ali načelno to je to. Dakle, zato se točka od 19 u ovom obredniku traži velika diskrecija u slučaju tih ljudi. Strogo je zabranjen bilo kakvi pristup bilo kojim medijima da se zaštiti čovjeka, jer nije ugodno pratiti takve stvari. Katolička je crkva i danas vrlo oprezna kad se govori o egzorcizmu. Dijelom je to i zbog sramotnog srednjovjekovnog spaljivanja vještica, kako je nekadašnja inkvizicija prakticirala istjerivanje demona iz ljudi, a dijelom i zbog nevjerojatne pa i nesvrsishodne zatvorenosti od javnosti. Što može jednu drugu krajnost, a to je da sada izbjegavamo bilo kakav govor o toj temi, što bi moglo nas nekako kao dovesti nazad u srednji vijek. Ne valja niti srednjovjekovna praksa, niti možda današnja praksa po mom shvaćanju, nego treba naći zlatnu sredinu, znači o toj temi ozbiljno govoriti, prepoznavati prisutnost zloduha u svijetu. 33 godine od završetka Drugog Vatikанskog koncila izdaje se tek novi obrednik za egzorcizam, a kod nas u Hrvatskoj je on postao služben tek 2008. za Republiku Hrvatsku, a za Bosnu i Hercegovinu prema ovom dekretu 2010. Još 10 godina kasnije bilo potrebno prevesti ovakvu jednu malu knjigu koja spada u službene knjige koje mora svaki službenik ured imati. Znači, to je kao jedna normalna knjiga koja se koristi. Znači, dovoljno ti podaci možda jasno govore koliki je sad strah uopće spomenu o toj temi. Strah koji nije opravdan, reći će mnogi, jer ako se o nečemu ne priča, to ne znači da ne postoji. Uostalom, o tome govore baš sve religije. No što ako čovjek nije religiozan? Je li Hitler bio opsjednut? Ako pogledate, dakle, njegove oči, izraze lica, svašta možete pomisliti. Naćete jasne dokaze da je bio opsjednut. Neki tvrde, dakle, da je u njemu bio sam Sotona. Psihijatri to objašnjavaju na drugi način. Malo je poznata činjenica da negdje, mislim, 1939. godine 3 psihijatra su tada signalizirala da sa Hitlerom nešto nije u redu i tražili su njegovo vještačenje. Samo Hitler je bio, dakle, sposobniji od njih, pa je njih eliminirao,
a ne oni njega. Ali kasnije su se pojavili jasni znakovi bolesti. Nakon 1941. godine kod Hitlera se dakle vide jasni znakovi bolesti. On imao problem, u EKG-u su mu našli dakle znakove koronarne insuficijencije, dakle već je tada prokrvljenost mozga bila oslabljena. Danas je sve jasnije da tabua nema ili ih više ne smije biti. Jedan je još prisutan i nije baš pametno da o tome mladi saznaju samo preko interneta ili 2-3 filma strave, jer teško da će zaći u vjersku knjižaru i ondje se informirati o egzorcizmu. Ja apsolutno poštujem mišljenje svakog čovjeka, dakle onaj koji vjeruje da treba ići egzorcisti, dakle apsolutno može otići egzorcisti ako mu to pomogne izvrsno. Moje nije da se bavim egzorcizmom, dakle, nego da pomažem na onaj način na koji sam ja školovan, a dakle, vrlo često dobrom suradnjom liječnika, psihijatara, psihologa, teologa, odnosno svećenika, se postiže daleko bolji rezultat. No opsjednutosti je bilo i bit će. I psihijatri će, kao i egzorcisti, javni ili tajni, imati sve više posla, govorili mi o tome ili ne.